Posetioci Prirodnjačkog centra imaju priliku i da se detaljnije upoznaju sa prirodnim atrakcijama Ovčarsko-Kablarske klisure. Ovaj centar privlači sve veći broj turista. U toku proteklih meseci najveći broj dolazaka ostvaren je u okviru omladinskog i školskog turizma. Mi imamo i tih dosta grupnih poseta, preškolskog uzrasta, zatim to su vrtići, a također deca nižih razreda, školskog uzrasta nižih razreda i viših razreda, dece srednjih škola, a i naravno to su posjetioci svi, posjetioci koji inače i vole i životinje, vole prirodu. Izloženi su eksponati pojedinih vrsta riba, vodozemaca, gmizavaca, ptica, moguće vidjeti 76 uglavnom strogo zaštićenih vrsta. Izložba je urađena prema tipu staništa, tako da su vrste grupisane prema prostoru koje zajednički dele. Primjera radi, mi smo izložili nekih, da kažemo, 37 vrsta ptica, a mi od početka istraživanja imamo 187 registrovanih na ovom području. Da kažemo, to je neka sada trenutna izložba, u nekom narednom periodu odlučit ćemo se za neke druge vrste koje su također prisutne ovdje na našem području. Prirodnjački centar Ovčar Banje otvoren je 2022. godine. Izložbena postavka je urađena u saradnji sa Prirodnjačkim muzejem. Razvoju turizma, posebno domaćem, doprinijeli su i vaučeri. Predstavnici nadležnog ministarstva su i kroz strategiju razvoja turizma Republike Srbije za period od 2016. do 2025. godine predvidjeli značajne ulaganje u sve oblike turizma.